Ponovljeni zakon. Knjiga ponovljenog zakona peta je knjiga Biblije i posljednja knjiga Tore. Nakon izlaska iz Egipta, Izraelci su proveli 1 godinu u Sinajskoj pustinji gdje su ušli u savez sa svojim Bogom. Zatim su prošli težak put kroz pustinju, prilikom čega je cijeli jedan naraštaj, zbog svoje neposlušnosti, izgubio kartu za ulazak u zemlju obećanu Abrahamu. Ponovljeni zakon počinje pričom o Mojsiju koji stoji pred novim naraštajem i objašnjava im Toru, iz čijeg je sadržaja nastala ova knjiga. Ponovljeni zakon sastoji se od serije govora u kojima Mojsije poziva novi naraštaj Izraelaca na vjernost Božjem savezu. U središtu su knjige zakoni kao uvjeti saveza između Boga i izraelskog naroda. Neki su od tih zakona novi, dok je većina ponovljena iz saveza prethodno sklopljenog na brdu Sinaj. Upravo je po tome knjiga dobila ime, od grčke riječi Deuteronomion, što znači drugi zakon. Unutar spomenutih zakona 2 su Mojsijeva govora rascjepkana u 2 dijela. Zaronimo sada u tekst i pogledajmo kako je sve ovo povezano. Mojsije prvo sažima priču koja se odvila do sada. On naglašava kako je prethodni naraštaj bio buntovan, u suprotnosti sa stalnom Božjom milosti i providnosti u pustinji. Bog ih je doista osudio, ali nije odbacio obećanja svog saveza. Slijedi niz vrlo revnih govora u kojima Mojsije poziva ovaj novi naraštaj da bude vjerniji savezu nego što su bili njihovi roditelji. On ih podsjeća na 10 zapovjedi, a središte je ovog dijela poznati redak pod imenom Šma. Mojsije reče: Čuj Izraele, Jahve je Bog naš, Jahve je jedan. Zato ljubi Jahvu, Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom snagom svojom. Ovo je postala važna i svakodnevna molitva u judaizmu, a ujedno tematski objedinjuje ovu knjigu. Riječ čuj ili na hebrejskom šma znači puno više nego samo čuti. Njezino značenje uključuje odgovaranje na ono što čuješ, odnosno poslušnost onome što čuješ. I riječ ljubav na hebrejskom također znači puno više nego sama emocija ili osjećaj. To je odluka o potpunom predanju Bogu koje uključuje tvoju volju, tvoje emocije, tvoj i tvoje srce. Poslušnost i predanje Izraelaca Bogu služilo je puno većoj svrsi. Poslušnost zakonima omogućit će da se od Izraela uobliči jedinstven narod među svim narodima, baš kao što je to Bog obećao na brdu Sinaj. Oni će postati kraljevstvo svećenika i Mojsije sada navodi kako će se to dogoditi. Izrael ima priliku da slijeđenjem zakona pokaže cijelom svijetu mudrost i pravednost Božju. Druga je ključna ideja izraza šma ta da je Izrael bio pozvan na poslušnost i predanje samo svom Bogu. Na hebrejskom se doslovno kaže Bog je jedan. U tom je kontekstu poanta da je njihov Bog jedini Bog kojeg Izrael treba štovati i biti mu poslušan. Izrael će ubrzo doći u Kanaan, čiji narodi štuju idole i bogovima nazivaju ono što je i samo stvoreno: sunce, vrijeme, spolnost, rat i drugo. Po Mojsijevom mišljenju, štovanje tih bogova degradira ljudska bića i uništava zajednice, a štovanje Izraelova Boga, koji je stvoritelj i otkupitelj, vodi životu i blagoslovu. Dolazimo do velike zbirke zakona u središtu ove knjige, koji su raspoređeni po temama. Uvodni dio opisuje način na koji Izraelci trebaju štovati svog Boga. Trebaju imati jedan središnji hram u kojem će se obožavati jedini Bog. Poslušnost će iskazivati i kroz skrb za siromašne. Na primjer, svi Izraelci trebaju odvojiti 1/10 svoga godišnjeg prihoda za hram, a druga 1/10 se svake 3 godine treba odvojiti i dati siromašnima. Takvi su zakoni stavili Izrael na sam vrh pravednosti u usporedbi s njihovim drevnim susjedima, sve u svrhu istinskog štovanja pravoga Boga. Sljedeći odjeljak govori o tome koje odlike moraju imati izraelske vođe. Starješine, svećenici i kraljevi moraju biti podložni Božjem zakonu, na koji će ih uvijek podsjećati i opominjati proroci koje će im Bog slati. Tako da za razliku od Izraelovih susjeda, među kojima se vjerovalo da su kraljevi božanska bića i zakon sam po sebi, vođe Izraela bili su podložni zakonu i prorocima. Nakon toga slijede građanski zakoni, obiteljski, trgovački. Također su dana pravila vezana za socijalnu pravdu, njihov pravni sustav, te načine na koje treba štititi udovice, siročad i strance. Ovaj odjeljak završava dodatnim zakonima o bogoštovlju. Evo nekoliko savjeta za čitanje svih ovih zakona.
Kao prvo, ne zaboravite da su to zakoni Sinajskog saveza, posebno upućeni drevnom Izraelu koji je živio u veoma drugačijem kulturnom okruženju od našeg. Kao drugo, neće nam biti od koristi uspoređivanje tih zakona s modernim zakonima. Točnije, ti su zakoni bili dani da bi Izrael bio izdvojen od drugih naroda, tako da bismo trebali usporediti te zakone sa zakonima Izraelu susjednih naroda, poput Asiraca ili Babilonaca. Kada ovako pristupimo, iznenada svi zakoni koji su nam djelovali okrutno ili bizarno postaju puno jasniji. Možete vidjeti da Bog potiče Izrael k višem stupnju pravde nego je to do tada bilo poznato. Na kraju, pokušate li razlučiti koji se temeljni principi mudrosti i pravde nalaze ispod bilo kojeg od tih zakona, otkrićete duboke i snažne istine. Evo zadatka za dodatne bodove. Pogledajte kako apostol Pavao čini upravo to u prvoj poslanici Korinčanima, u 9. retku 9. poglavlja u kojem citira zakon iz ponovljenog zakona, 4. retka 25. poglavlja. Doista je zanimljivo. No vratimo se Mojsiju. Nakon što je izrekao sve zakone, on iznosi posljednji izazov pred izabrani narod, a to je da sluša i ljubi svog Boga. Prvo iznosi upozorenje i uvjet. Ako Izrael bude slušao i bude poslušan svome Bogu, sve će im biti dobro i blagoslovljeno. Ali ako ne budu slušali i ako se budu bunili, tada će biti gladi, kuge, pustošenja i na kraju progonstva iz vlastite zemlje. Mojsije ih suočava s važnošću odluke. On kaže: danas predate stavljam život i sreću, smrt i nesreću. Život dakle biraj, ljubeći Jahvu, Boga svoga, slušajući njegov glas. Ali onda Mojsije kaže: znam da ćete se, nakon što ja umrem, pobuniti i okrenuti se od Boga i završiti u progonstvu. Što je obeshrabrujuće. No, s druge strane, on je bio s tim ljudima nekoliko desetljeća i dobro ih je poznavao. No, nije sve izgubljeno. Mojsije im ujedno kaže da će se i onog dana, kada budu u progonstvu, daleko od svoje blagoslovljene zemlje, svakog trenutka moći poniziti, pokajati i vratiti svom Bogu koji će, Mojsijevim riječima, obrezati tvoje srce, tako da ljubiš Jahvu, Boga svoga, iz sveg srca svoga i iz sve duše svoje i da živiš. To je snažna metafora koja temeljito razotkriva srce Izraela. Ono je tvrdoglavo i tvrdo, ali ista je stvar sa srcem cijelog čovječanstva. Time se vraćamo unazad, sve do pobune u vrtu. Čovjek je izabrao biti neovisan o Bogu, da sam može odlučiti što je dobro, a što zlo. Rezultat je toga uništenje Božjeg savršeno stvorenog svijeta. No jednog dana, kaže Mojsije, Bog će učiniti nešto čime će preobraziti srce svog naroda. Nešto čime će biti vraćeni istinskom životu. To obećanje kasnije preuzimaju i neki biblijski proroci, Jeremija i Ezekijel. Nada za novo srce. Mojsije završava svoj govor upozorenjem, a zatim blagoslovom. Nakon toga se penje na planinu gdje umire. Time Tora završava. Glavni su zapleti biblijske priče zapisani, ali još nema raspleta. Kada će potomak žene doći poraziti zlo? Ili kako će Bog spasiti cijeli svijet i blagosloviti sve narode kroz ovu obitelj? I kako Božja svetost može biti pomirena s ljudima koji su stalno buntovni? Kako će Bog preobraziti srce svog naroda? Morate nastaviti čitati ako želite saznati. No, za sada toliko o knjizi ponovljenog zakona.